Mokošicu danas muče brojni problemi kao i njezine stanovnike. Naselje koje se iznimno proširilo prije nekoliko je godina bio savršen bijeg od užurbanosti Dubrovnika, dok su u novije vrijeme isplivali problemi njezinog naglog rasta i velikog broja stanovnika. Ma, kako je moja struka hortikultura, pa onda recimo na tome. Kakav je život u Mokošici? Tužan. Pogotovo sad u vrijeme ove pandemije korone, jel? Ali čujte, inače ovdje se ništa ne događa. Poslije 5 sati najveće ne dolazi uopće, nemate gdje parkirati, razumijete, u tome bi robe. A inače se puno gradi, to je čudo, puno se gradi, a nema čeo se širi više. Od autobusa do puteva, parkirališta, jeli, i tako dalje. Je li vjerujete da će Mokošani doći na red? Naravno, samo kad. Pa pogledaj, samo stari put pogledaj, ništa drugo ja nemam. Sve je drugo u redu, samo pogledajte staru stari put terapije do nas. 2 godine se radi, nije završeno ništa. No postoji i oni koji se na život u Mokošici ne mogu požaliti. Na svemu su zahvalni aktualnoj gradskoj vlasti. Obitelj sa puno članova može biti ovdje u Mokošici jer kažem, prvo i osnovno ima park gdje se djeca mogu družiti. Nema, dok je Frankovića nema problema. Više je napravio ovdje za Mokošicu nego za grad. Franković. Ono što muči dio anketiranih je po njima loša povezanost, posebice za vrijeme pandemije, a nisu jedini koji ukazuju na propuste javnog gradskog prijevoznika. Loša povezanost autobusa. Korona, 25% ljudi u autobusu, a ima ih i 90% u autobusu. A bore se protiv korone, a oni sami trpaju ljude na gomilu. Nedino da je malo promet bolji. Ovi autobusi, još pogotovo sad, ja znam da se puno ljudi ne vozi, ali bar su nas nekako skresali. Još ujutro i nekako ima prijevoza, popodne smo baš nekako, ne znam, bar ja takav imam osjećaj. Saobraćaj, gužva, parking. Čega ima tu da? Najmanje, kako bi rekao, normalnih okolnosti, da ljudi žive slobodno, kako je bilo u početku, sad se tega nasedlo sve i svačega. A na nadolazećim lokalnim izborima će i stanovnici ovog gradskog naselja još jednom reći misle li kako se dovoljno napravilo za Mokošicu i hoće li se problemi koje su naveli u skorije vrijeme i riješiti.